Pozdrav svima, danas ćemo igrati Bad Dream Memories. Ovo je indie igra i da počnemo. Ovo je click point game, znači sve rešavate kliktanjem i ništa drugo ne treba. Za ovu igru samo miš. Pa da krenemo. Ovdje većina stvari ima svoj značaj i morate pažljivo gledati. Aha. Značenje. Znači ovdje je neka slika. Prvi put igram ovu igru. Znači ovdje sigurno ima mi. Aha, znači možemo da uzimamo sa slike. Dobro. Ne. Znači ova vrata su zatvorena, imamo ovdje. Ovdje ništa nema. Aha. Ovo je slika, da li ovdje možemo nešto da uzmemo? Možemo ovu flašu. I šta smo presikli? Aha. Ruže da izgleda kao što je sad. U redu. Se vratimo. Vidimo što ovdje. Nema ništa, vidimo. Nema. Da nije možda na ovoj slici nešto ima. Aha, treba smo flašu da ubacimo ovdje. Nemam pojma. Znači flaša u vodi. Kad smo razbili. Dobili smo novu sliku. U redu, sad treba da ima šta dalje. Aha, evo ih makaze. Znači otključam ovo. I ovo je neka lutka ovdje, šta je ovo? Igra je malo jeziva, zvuk je baš jeziv. Znači dobili smo ovdje sliku. Uzeli smo ovaj čekić. Ovo je slika vjerojatno tog dečka iz ove priče. Ima još nešto ovdje. Znači ne možemo dalje od ove lutke, vjerojatno nju treba nekako skloniti. Sad ćemo vidimo i kako. Imamo čekić. Malo pre smo našli sliku. Aha. Spajki se zove kuća, znači. Pec. Aha, ovdje smo uzeli ribu. Vjerojatno nju treba da ubacimo ovdje u vodu. Dobro. Vidimo gdje je sad. Nije ovdje. To nije, ne. Pojavila se opet, a njoj damo u ribu. Dobili smo pismo pes. Ovo je vjerojatno neka prolaznica, znači možemo. Znači prošli smo kod ove lutke. Zvuci su vrlo jezivi. Ovdje im izgleda umrlo kuće. Dobro. Aha. Ovo kada je prati njih, neka smrt ili nešto. Aha, uzeli smo u kutiju da uzmeš nešto. Ne možemo. Vjerojatno to je ta smrt. Ne, nestala. Vidimo šta smo dobili. Dobili smo kutiju gdje treba sad. Ne treba nigdje, znači sada probamo ovdje ne, slika se, znači tu je došla smrt, da ne treba da ubacimo ovdje. Ne. Znači vrata su sad otvorila. Ovdje sebi imamo ključ. Kantu kao njegova prva. Tu šta piše ovdje? Imamo neke slike. How to save my parents, create toy army to stop death. Šta imamo trap, znači imamo u kuti, imamo makaz, samo nam fali ovo. Gdje ćemo to? Aha, tu je. I sada mi to vjerojatno treba da postavimo ovdje. Ili gdje već. Gdje dalje možda na slici. Aha. Šta je ovo? Dear Santa, things I would like for Christmas.
Učini mi se da sam vidio... Aha. Tu smo trebali da postavimo boks, kutiju. Ovdje... Nije na slici, gdje li je kutija, sad gdje li je. Evo je. Konačno. Znači... Postavili smo, ali kad će... Gdje je sad? Da li unutra ima nešto? Ne, lutka je nestala, vjerojatno je ovdje nešto. Cijela soba, to je jeziv zvuk, znači cijela soba se promijenila. Šta je ovo? You can't do anything to stop me. I'm sorry, D. Vjerojatno death.